Sam workshop u Rijeci pod nazivom The Complexity of Simplicity održati će se od 19. do 21. ožujka u atriju HKD-a na Sušaku. A prema njegovim riječima, najvažnija ideja koju želi iskomunicirati sa riječkom publikom je vrlo važna mentalna procjena svakog dizajnera da ima dobar uvid u vlastite kvalitete, ali i ograničenja. Prema njegovim riječima, sam proces dizajna vrlo često ovisi o različitim vanjskim utjecajima, a spoznaje vlastitim sposobnostima omogućuje svakome da iz tog procesa izvuče maksimalno sa sebe sam. Osim toga, na radionici će Kisman prezentirati i vlastiti radni koncept, te objasniti način na koji se jasnim i jednostavnim idejama dolazi do čvrstih i moćnih vizualnih poruka. Broj mjesta na radionici je ograničen na 25 do 30 polaznika, a kotizacija iznosi simboličnih 300 kuna. Posljednjeg dana svog boravka u Rijeci 21. ožujka Kisman će u gradskoj vijećnici održati besplatno predavanje s početkom u 11 sati. Koliko je sam taj event značajan za grad Rijeku i kulturu u gradu Rijeci, najbolje će nam reći naša dekanica. Svaki dolazak umjetnika, pogotovo ovakvog kalibra, zaista studentima znači puno, zato što je to prilika da iz prve ruke imaju kontakt sa osobom koja je postigla zapravo maksimum u toj jednoj struci. Naša će akademija, tj. Docent Bradić je odlučio da će na tu radionicu poslati 4 studenta. To su naši najbolji studenti u ovom segmentu i to podjednako studija primijenjenih umjetnosti i likovne pedagogije. Malo je to začudno, međutim, vrlo su spretni jedni i drugi u grafičkom dizajnu sa sjajnim idejama. I iz osobnog iskustva mogu vam reći da je svako gostovanje umjetnika koji je profesionalac i koji sam očito ima i svoju firmu, koji radi za državu, koji je predavač u različitim zemljama, na različitim akademijama, je izuzetno iskustvo i često vam studentima zapravo ostaje više u memoriji takav jedan workshop i radionica nego silna predavanja koja evo odslušaju kao studenti na fakultetu. U svakom slučaju to je njima vrlo, vrlo poticajno jer studenti to jako vole. Kao prvo, nam je velika, zaista velika čast, znači, organizirati dolazak Max Kismana u Rijeku, jer je to zaista ime, kao što sam rekao na preskonferenciji, je ime, svjetsko ime, znači, što se tiče dizajna, i nije bilo jednostavno i lako, znači, organizirati dolazak Max Kismana u Rijeku. Prvenstveno tu mislim, znači, što se tiče toga da su to uvijek imena, znači, koja prvenstveno, znači, znaju dolaziti na neke velike skupove koje što se organiziraju u Ljubljani i u Zagrebu. Nažalost, Rijeka zbog svojih nekih ekonomskih resursa to do sada nije bilo u stanju, ali evo, mi nekako smo uspjeli to i dogovoriti. I samom gospodinu Kismanu je velika čast, znači, doći u Rijeku, zato jer je to njemu, da tako kažem, velika stvar da može doći na neko mjesto koje, ajmo reći u navodnicima, možda malo off, gdje može, znači, recimo, prezentirati i prenijeti svoje znanje. Znači, workshop je koncipiran tako, znači, da će svi sudionici u HKD-u, znači, baš bukvalno raditi, znači, sa gospodinom Kismanom, znači, svako će morati doći sa svojim laptopom i tako da će onda automatski svi, znači, sudjelovati u toj radionici. Znači. Koliko se uopće može naučiti na takvim radionicama? Što će za jednog mladog dizajnera koji dođe značiti to iskustvo? Jako puno, obzirom da će biti riječ o onome što se vani radi, svjetskim trendovima, biti će riječ o animiranoj grafici, biti će riječ o upotrebi zvuka u grafičkom dizajnu, dizajnu tipografije i tako dalje. Tako da svakako, svakako mnogo.